I ja ću na kraju biti hrvatski premijer, bit ću mandatar, ali to je bandi, neću reći kako. Na legalan, znači, na legalan i pristojan način. Dakle, moja ponuda je bila, tu sam, bit ću kandidat na izborima, kao i na izborima za Europski parlament, nema razlike. Mandat ne mogu dati sam sebi, nikako, jer ako sam mandatar, onda netko drugi mora biti predsjednik. Šta je tu sporno? Nepismena gangsterska družina. Šta je tu sporno? Međutim, mi ovdje ne razgovaramo o pravu, ovo je političko nasilje. E sad.